Petar Topalović, Antun Ercegović, Đuka Štimac, Ivan Katalinić, Stjepan Gunčević, Antun Perković, Mato Pejić, Ivan Janković. Imena su poginulih junaka stradalih 19. veljače 1935. u Sibinju. Taj dan koji je ostao urezan duboko u povijest ovoga kraja svake se godine obilježava posebno svećano i dostojanstveno. Ujedno je to i dan općine. Ovo je danas uistinu veliki dan, jer kada je dan općine, isto je dan i Sibinj žrtava, odnosno danas je 80. obljetnica sibinjskih žrtava. Sjećamo se svih onih koji su dali i 35. i 90. godina, koji su dali svoj doprinos, ono najviše, znači svoje živote koji su položili na oltar domovine. Danas je 80. godišnjica pogibije sibinjskih žrtava. Isto tako ove godine je 25 godina pogibije prvog hrvatskog branitelja s naše područje. Ti naši heroji su nam ostavili ostavštinu. Znači, dali su nam jednu obvezu, jednu svetu dužnost, da mi buduće generacije stvaramo ono društvo za koje su oni borili. Društvo istine, društvo pravde, za boljitak i nas i njihovih potomaka. Program obilježavanja započeo je prvim maratonom putevima sibinskih žrtava. Kreni! Po prvi puta organizirali maraton pod nazivom Putevima sibinskih žrtava, zbog toga što su sve sibinske žrtve bili mahom iz odvoračkih sela Jakačina, jedan čovjek je bio iz Gornjih Andrejevaca. Na maratonu dugom 18 km od Jakačine Male do Sibinja sudjelovalo je 120 trkača i trkačica iz različitih dijelova Hrvatske. Dojmovi su za prvi puta i više nego dobri. Uistinu sam presretan i prezadovoljan što je prvi naš maraton uspio, naravno pod nazivom Putevima sibinskih žrtava. Kao što možete vidjeti, bilo je 120 trkača, ako ne i više, tako da sam prezadovoljan i evo svi općinski vijećnici kažu da smo uistinu napravili jednu dobru stvar, jednu dobru priču koju trebamo nadograđivati i u budućim godinama. Došli smo iz Slatine, između ostalo i mi iz Slatine, iz Osijeka, Našica, Požege, Slavonskog Broda. Inače, naša udruga Glasnice istine, Hrvatski maratonci, sudjeluje na memorialnim maratone posvećeni isključivo Domovinskom ratu. Na tome smo bazirani, na tome smo stvorili udrugu kao zaštitu digniteta Domovinskog rata, ali napravili smo iskorak ovdje, zaslužuju sibinske žrtve, to stvarno zaslužuju, bila nam je čast ovdje sudjelovati, rado ćemo doći i na godinu. Ugodno sam, neću reći iznenađen, ali u Slavonskom Brodu i prijatelji iz trkačkog kluba Braci izuzetno dobro to organiziraju. Veliki je broj sudionika, izuzetno lijep je krajolik kojim smo trčali, stvarno je prekrasan, bila nam je, kažem, još jednom čast i rado ćemo trčati i na godinu. Nije bilo teško, ovo je jako lijepo što se napravilo, drago mi je što nas je bilo u ovako velikom broju. Nadam se da će nas do godine biti još više. Ponosan i zahvalan kao mještanin općine, ponosan na sve ove divne ljude koji su došli ovdje, što iz općine Sibinj, što prijatelja iz grada Slavonskog Broda, cijele Brodsko-posavske županije, i čuli ste da ima ljudi sa najudaljenijih dijelova Hrvatske. Svima njima jedno veliko hvala što su nama, mještanima općine, pomogli da kroz ovaj športski karakter damo još na jednom dostojanstvu u ovom cijelom događaju. Hvala im zaista od srca na tome, a najviše hvala onima koji su dali svoje najvrijednije sibinskim žrtvama i svim braniteljima koji su položili život u obrani domovine Hrvatske. Smatram da je ovo najmanje što mi možemo napraviti za njih i vječno im hvala i mi ih nikad nećemo zaboraviti. Nakon uspješnog maratona u društvenom je domu predstavljena monografija mlade autorice Nataše Travarević Padoše nevini, padoše od sile. Ovo je monografija koja je nastala povodom 80. godišnjice sibinskih žrtava, dakle događaj koji je obilježio povijest ovoga mjesta, zapravo i cijelog ovoga kraja. Mislim da je ovo jedan od prvih pokušaja zapravo da se cijeli taj događaj svede na sve ono što je bitno o njemu, dakle da se napiše sve ono što je bitno o njemu na jednom mjestu. Do sada je bilo samo nekoliko radova koji su se bavili uopće ovom temom, pa evo ovo je bila dobra prilika da se napravi ovako jedan cjelokupni rad, zapravo jedan pregled samoga događaja i svega onoga zapravo što je prethodilo i što je slijedilo poslije njega. Svaki rad zapravo početno se temelji na nekakvoj literaturi. Literature o ovoj temi je jako malo. Dakle, radi se o jednom znanstvenom radu, a sve ostalo su zapravo radovi koji se zapravo vraćaju opet na taj rad koji ga citiraju. Samo je nekoliko radova koji spominju ovu temu, dakle ne bave se direktno njome, ali uz neke druge detalje napominju. Tako da same literature i nema puno,
morali smo se bazirati i na izvorima i na nekakvim drugim činjenicama. Skupila sam zapravo sve što je bilo dostupno u ovom trenutku. Mislim da mi je najviše pomoglo zapravo ono što sam našla u arhivu u Slavonskom Brodu, uz same dakle, podatke već poznate iz literature. Dakle, oni podaci koje sam našla u arhivu samo su potkrijepili neke već ranije poznate činjenice i dali zapravo nekakvo možda novo svjetlo na cijeli događaj. Sama ideja zapravo začela se već nakon prošle 79. godišnjice ovoga događaja. Inicirao je sam načelnik općine, predložio je to da tijekom ove godine napravimo ovakvu jednu monografiju, jedan pregled cijeloga događaja, zapravo onoga što je bilo prije i što je bilo samo poslije samoga događaja i njegovu bit zapravo da opišemo. Nastala je cijelu zapravo ovu godinu proteklu od 79. godišnjice do danas, to jest dakle, intenzivnost proteklih nekoliko mjeseci, ali pripreme su trajale zapravo cijelu godinu. Ovo nije samo monografija koju će moći dobiti svatko večeras ovdje, znači ona je dobila svoj CIP broj koji će biti u sveučilišnoj knjižnici i u gradu Osijeku, tako da ima svoj broj, znači ona će biti zabilježena trajno, tako da će biti pohranjena i svako će je moći pročitati. Središnji program obilježavanja dana općine okupio je brojne goste i visoke uzvanike. Na svečanoj sjednici prvi puta je predstavljen grb općine čija je simbolika upravo u stradanju i žrtvi poginulih seljaka za dobro budućih generacija. Nakon 22 godine općina je napravila svoj grb. Simbolika je sibinske žrtve, na njemu je pelikan raskrivljenih krila koji svojom krvlju hrani svoje ptiće, a to je najveći simbol požrtvovnosti za svoj kraj, za svoj narod. Grb je posvećen na svetoj misi služenoj mjesnoj crkvi. Za sve poginule položeni su vijenci i upaljene svijeće kod spomenika poginulim braniteljima u Domovinskom ratu te kod spomenika sibinskim žrtvama. Iz godine u godinu brojni se gosti iznova vraćaju kako bi im odali počast. Važno mi je iskazati pijetet sibinskim žrtvama, jer zahvaljujući njima i zahvaljujući našim braniteljima mi smo danas imamo svoju slobodnu Hrvatsku. Hrvatska država je stvorena u stvari na programima koje je nekada zacrtao predsjednik i osnivač HSS-a Stjepan Radić. Sibinske žrtve, 8 hrvatskih muževa, 80 godina ove godine su ugradili svoje živote na taj način kao članovi Hrvatske seljačke stranke u Hrvatsku državu. Prije svega ja svim stanovnicima općine Sibin čestitam dan općine sa nadom da će općenito život u Hrvatskoj biti ubrzo puno bolji nego što je to do sada. Od 1935. pa do 1995. vidimo koliko je u stvari hrvatskih sinova dalo život da bi imali danas ono što su naši pradjedovi sanjali, slobodnu Hrvatsku, znači koliko ih je dalo život da bi imali slobodnu domovinu. Te žrtve u kojoj se dogodilo na općini Sibin 35. godine su na neki način u stvari u temeljima hrvatske slobode, jer poslije toga je Hrvatska doista prolazila kroz jedno teško razdoblje, kroz razne sustave i evo na kraju smo vidjeli što se dogodilo u Domovinskom ratu, a na kraju krajeva kako se još neki odnose prema Domovinskom ratu, doista treba cijeniti svaku žrtvu i treba cijeniti sva ta vremena koje su stvari doveli do slobodne Hrvatske. Unatoč brojnim problemima s kojima se općina susrela u posljednjih nekoliko godina, stvari kažu idu na bolje. Pokrenuti su brojni projekti s ciljem poboljšanja kvalitete života na ovom području. Tako su izgrađene nove ceste, postavljena nova javna rasvjeta, uređuju se prostorije mjesnih domova, a planirana je izgradnja kanalizacije na području čitave općine. Meni je čast predsjednik općinskog vijeća i predsjednik svih tih ljudi koji čine općinsko vijeće. Prije 3-4 godine naša općina se našla u velikim problemima. Ne da smo bili na rubu, nego smo već zakoračili na rub u bankrot. Na izvanrednim izborima načelnik i zamjenik načelnika su dobili povjerenje naših sumještana. Uspjeli su ga opravdati i na redovnim izborima, znači izbrano je znači, novo vodstvo općinskog vijeća. Naša suradnja sa načelnikom i zamjenikom načelnika je na vrhunskom nivou. Mi smo jedan tim ljudi, zajednički radimo na projektima. Jednostavno, našu općinu pokušavamo postaviti na zdrave noge i usmjeriti prema naprijed. Otvaraju nam se europski fondovi, otvaraju nam se razne mogućnosti i mi ćemo to zasigurno općinsko vijeće u suradnji sa načelnikom zamjenikom uspjeti ostvariti. Općina Sibinj odnedavno je članica Laga Posavina. Laga Posavina je jedna udruga koja obuhvaća područje 7 općina, znači od Nove Kapele,
Sibinja, Pocrkave pa sve do Čaglina, znači u susjednoj županiji. Cilj LAG-a je znači jednostavno pokrenuti lokalnu proizvodnju, lokalno stanovništvo i poboljšati kvalitetu života. I u tom smislu općina Sibinj kao član LAG-a ima mogućnosti otvoreno tržište prema Europskoj uniji. Jednostavno preko LAG-a i svih, znači, svih organizacija unutar LAG-a lakše će doći do tih fondova i lakše će doći do sredstava iz Europske unije, jer je LAG član, lider programa, znači to je jedna mreža vrhunskih stručnjaka iz Hrvatske koji su od prvog dana u tim fondovima, još dok Hrvatska nije bila članica. Jednostavno preko njih općina puno lakše dolazi do tih sredstava. Uz dobre vijesti i vidljivi pomak lakše i raditi. Kako ističu u općini, sjećanje na sibinske žrtve ne smije pasti u zaborav. Stoga je želja dostojno ga obilježiti i dati mu pozornost više od jednoga dana u godini.